Svečano je ovih dana u Pakracu. Obilježava se Dan grada i njihov zaštitnik Sveti Josip. Gradska uprava u nekoliko dana organizirala je sportske igre, turnire, sajmove, ali i brojne druge sadržaje. No poseban naglasak bio je na mladima, te je tako svečano u Pakracu otvoren i prvi centar za mlade Libero. Sve su inicirali oni za koje je centar i namijenjen. Nismo očekivali da će to biti ovako brzo, iz razloga što smo mi doslovno došli kod gradonačelnice jedan dan sa idejom da želimo otvoriti centar za mlade i ona nam je ustupila prostor i zaista pomogla u realizaciji ove ideje. Gradska uprava ustupila im je prostor iznad turističke zajednice. Došli moj skromni dom. Tako su mladi grada Pakraca dobili sve potrebne preduvjete za rad. Glavni cilj, veća integracija mladih u zajednici, stvaranje ideja za bolje sutra. Informiranje mladima o raznim mogućnostima koje lokalna zajednica pruža i koje oni mogu naći u lokalnoj zajednici. Čim se sve mogu baviti, od zabave, sporta, druženja do raznoraznih edukacija koje njima mogu biti na korist. Mislim da je prostor koji smo im dali na raspolaganje reprezentativan, lijep je, ima jako za Pakračane jedno veliko značenje, a na kraju krajeva i njegovo položaj u samom centru grada puno govori o tome koliko nam je stalo da centar zaživi i da ispuni ono što si oni u stvari žele. Grad su ljudi i ako uspijemo dobiti da izgradimo grad zadovoljnih ljudi, grad u kojem će mladi ostajati, u kojem će nalaziti svoj prostor za stvaranje obitelji, onda možemo reći da smo uspjeli. Gradonačelnica ističe, to nije sve, a kada su mladi u pitanju. I sama gradska uprava svjesna je da su upravo oni nositelji budućnosti. Blažević kaže, pomažemo mlade od malih nogu, osnovnih, srednjih škola, studentskih dana, a tu su i posebne mjere za mlade obitelji. Imamo program kojima pomažemo mladim obiteljima da sagrade ovdje svoje gnijezdo, rekli bi, dakle da ostanu ovdje na području Pakraca, da imaju svoju nekretninu. Imamo program za obitelji s troje i više djece, gdje isto tako ima niz mjera. Potrebe mladih prepoznate su i na nacionalnoj razini, stoga i dolazi podrška projektu poput Centra za mlade Pakrac. Samim time što su mladi odlučili da im je potreban prostor u kojem će se oni družiti, gdje će formirati određene aktivnosti, pa uostalom i gdje će organizacija civilnog društva imati svoje sadržaje, ne samo one za mlade, već i za cijelu populaciju ovog grada, pokazuje da su mladi osviješteni i da žele taj međugeneracijski solidarni dio uspostaviti u ovom gradu. I u ovom kraju isto tako se ulažu u mlade kroz naše mjere aktivne politike zapošljavanja, ali isto tako je bitno reći da smo sad imali situaciju sa koronavirusom i kad se to sve zbroji, zapravo preko 14.000 stanovnika Požeško-slavonske županije pa i grada Pakraca je koristilo naše mjere. Dan grada bio je prilika i na osvrt. Što se sve radilo u gradu u prethodnom razdoblju predstavljeno je na svečanoj sjednici. Ukupna investicija u prometne površine i nogostupe prošle godine iznosila je više od 8 milijuna kuna. Investicije u kulturne i javne površine premašuju 7 milijuna. Uređen je i glavni gradski trg. U 2021. godini izvršeno je radova i usluga u vrijednosti od gotovo 122 milijuna kuna. Ugovoreno je još poslova vrijednih 317. Tu je i projekt aglomeracije Lipik Pakrac težak 240 milijuna. Aglomeracija polako završava, izašla iz centra grada, otišla je prema sjevernom dijelu i zato imamo jako puno investicija u prometne površine. Aglomeracija bi trebala završiti za 3 mjeseca. Ukupna investiranja u vodoopskrbu i vodno-komunalnu infrastrukturu u prošloj godini iznosila je više od 50 milijuna kuna. Radilo se i na sportskoj infrastrukturi. Tu je i malo nogometno igralište s umjetnom travom, a i ono tenisko dobilo je natkriveni dio. U fokusu je bila i energetska obnova, a koja je prošle godine iznosila 2 milijuna i 700 tisuća kuna. Smanjili smo izdavanja naših sugrađana za energente, ali s obzirom da je grad Pakrac zajedno s gradom Lipikom, a pari Vukovaru, kada govorimo o ratnoj šteti, ratna šteta je još uvijek bila vidljiva na tim fasadama, mi smo uspjeli promijeniti na taj način i vizuru grada.
Povodom Dana grada dodijeljena su i priznanja. Pečat grada Pakraca dobila je ultramaratonka Sandy Štrbac iz Pakraca. Zlatna plaketa otišla je u ruke ministrice Tramišak i Ministarstva regionalnog razvoja, koje je dalo izuzetan obol u razvitku grada. Zlatnu plaketu posthumno dobio i športski djelatnik Siniša Karačić-Siki. Za područje zdravstva i socijalne skrbi priznanje je dobila Pakračanka Violeta Vonić. Najviše se bavim dobrotvornim radom i najviše pomažem ljudima da ostvare svoja prava po pitanju svojih beneficija, po pitanju svojeg invaliditeta. U Pakracu su u budućnosti u planu projekti teški 216 milijuna kuna, a za što se priprema dokumentacija. Prema svemu sudeći, ispred njih još je puno izazova.